Dobar dan svima. U ovom videu govorit ćemo o Monty Hall problemu. To je jedan poznati matematički problem, to je kao neka mozgalica iz područja vjerojatnosti. Dobila je naziv po Monty Hallu koji je bio voditelj poznatog američkog showa Let's Make a Deal. I sada ću vam ja objasniti o čemu se u stvari radi. Dakle, imamo tri vrata. Ovdje su nam označena sa 1, 2 i 3. I voditelj nam daje mogućnost da mi odaberemo jedna vrata i tu dobivamo mogućnost da osvojimo auto. Dakle, auto se nalazi iza jednih od triju vrata, a iza ostalih dvojih vrata nalazi se koza. I sada mi odaberemo jedna vrata, recimo da ćemo odabrati prva vrata. Zatim nam voditelj otkrije vrata, znači otvori vrata iza kojih će se nalaziti koza i daje nam izbor da ostajemo pri svom početnom izboru ili ga zamijenimo. I tu dolazi, dakle, do pitanja što bi se u stvari trebalo napraviti, da li bismo trebali ostati pri svom odabiru početnom ili bismo trebali napraviti zamjenu. I sada ćemo u stvari matematički pokazati koji je slučaj bolje, dakle, koji nam donosi veću vjerojatnost da osvojimo auto. Napravili smo tablicu da nam bude pregledno. Dakle, imamo troja vrata, prva, druga i treća. I imamo tri slučaja. Prvi slučaj je kada nam se auto nalazi iza prvih vrata. Drugi slučaj je kada nam se auto nalazi iza drugih vrata, a treći slučaj je kada nam se auto nalazi iza trećih vrata. I mi ćemo sada, reći ćemo da smo odabrali, na primjer, prva vrata. Nije nam u stvari bitno koje odaberemo, bit će isto. Dakle, reći ćemo da smo odabrali prva. E sad, u prvom slučaju, kada odaberemo prva vrata, iza njih se nalazi auto, a voditelj će nam otkriti jedna od preostalih dvojih vrata. I mi, ako ostajemo pri svom izboru, dakle, dobit ćemo auto. U drugom slučaju, iza prvih vrata nalazi se koza. Voditelj će nam otvoriti ova vrata gdje se nalazi druga koza. Ali mi ostajemo pri svom izboru, nije nam bitno. Dakle, dobit ćemo kozu, u stvari nećemo dobiti auto. I za treći slučaj, isto nam se koza nalazi iza prvih vrata. Voditelj će nam otvoriti ova druga vrata s kozom, a mi dalje ostajemo pri svom izboru, dobit ćemo kozu, nećemo dobiti auto. Dakle, opet pišemo x. I sada ćemo gledati ako odlučimo napraviti zamjenu. Dakle, ponovno odabiremo prva vrata. Znači, u prvom slučaju se opet auto nalazi iza prvih vrata. Voditelj će nam pokazati jednu od ove dvije koze, a mi kada napravimo zamjenu, ponovno ćemo dobiti kozu. Dakle, u ovom slučaju nećemo dobiti auto. U drugom slučaju odabrali smo ponovno prva vrata iza kojih se nalazi koza. Voditelj će nam otvoriti ova vrata s kozom, a mi kada zamijenimo, dobit ćemo auto. Dakle, u tom slučaju dobivamo. A u trećem slučaju, dakle, ponovno se iza prvih vrata nalazi koza. Voditelj će nam otvoriti ova druga vrata, a mi kada napravimo zamjenu, dobit ćemo auto. I dakle, u tom slučaju dobivamo auto. I sada možemo pogledati u slučaju kada mi ostajemo pri svom početnom izboru. Samo u prvom slučaju ćemo osvojiti auto, a u druga dva slučaja nećemo. Dakle, vjerojatnost da osvojimo auto je 1/3, odnosno 33%. A u slučaju kada napravimo zamjenu, auto ćemo dobiti u dva slučaja od tri, a u jednom od tri slučaja nećemo dobiti. Dakle, mogućnost da dobijemo auto je 2/3, to jest 66%. Dakle, možemo reći da matematički je ovo točan odgovor da se zamjena napravi. Nadam se da vam je ovo bilo zanimljivo. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.